É o gá? Se dan za svitla unutarnje i vanjska dekoracija kuće za ovu godinu. Radili su na njoj brat i mama, najviše ja sam uglavnom promatra, zato što je to, meni to sve ide malo teže, ali obožavam sudjelovati makar promatrajući dok sam uz njih. Recimo za vanjski dio nisam bio tu, ali vanjski sam bio pored njih. I ovdje je još jedno ukrasno drvce u mojoj sobi kraj glave mi, koju mi je mama prošle godine kupila, tako da mi je to na neki način dekoracija za moju sobu. I nadam se da vam se sviđa. I nadam se da vam se općenito čitava dekoracija kuće sviđa. I ako vam se sviđa, stisnite like, shareajte i prijavite se na moj kanal. I ako želite, možete mi poslati na mail vaše slike kako ste vi ove godine ukrasili vašu kuću. I to bi bilo to što se tiče dekoracije kuće izvana i iznutra za ovu godinu. Nadam se da recite mi što vam se najviše sviđa, kakav vam je bor. Ne ovaj, može i ovaj, može i onaj glavni u dnevnom boravku najveći. I eto, vidimo se svakako u sljedećem videu. Vama hvala na gledanju.